200 gledatelja u gradskom vrtu ostalo je šokirano kada se u prvoj momčadi trenera Ronalda Grnje potpuno neočekivano našao Petar Bočkaj. Predsjednik Ivan Meštrović svojedobno izjavio kako je Bočkaj odigrao svoje, no izgleda da je pogazio riječ za dobrobit kluba. Bijeloplavi su se od prve minute nametnuli posjedom dok je Kustošija svoju priliku čekala iz kontranapada. Počelo je prilikom Tonija Kolege, ali domaća devetka bila je milostiva prema svom bivšem klubu. Zatim je pokušao Karlo Kamner, samo u blok. U 36. smo vidjeli prvi pokušaj iz Bočkajove trilogije Slobodnjaka. Siguran je bio Darijan Radelić Žarkov. Par minuta poslije Bočkaj se i dalje traži. No u 44. minuti Pero Bombardero je konačno namjestio nišanske sprave i neobranjivo pogodio za vodstvo Osijeka 2-1-0. Pomilovani kralj Slobodnjaka se vratio na najbolji mogući način i zaočekivati da ćemo ga uskoro gledati i u prvoj momčadi. Mogli su narančasti do iznenađenja u prvoj akciji drugog dijela, ali Matija Cmrečak se dokazano bolje snalazi u ulozi braniča. Na drugoj strani Tomislav Bliznac odlučnom loptom gura Ivana Durdova u šansu koji ipak ne uspjeva nadmudriti Radelić Žarkova. Umalo je Radelić Žarkovu propastio veliku obranu ovim izletom u nepoznato. Spasio ga i njegov branič Luka Pavković. Nakon što je zabio Varaždinu s 30 metara, Ivan Altarvan ipak nije uspio zabiti Osijeku 2-3 puta manje udaljenosti. U 85. minuti Mile Todorov je ispremiješao gostujuću obranu, ali ga je Nikola Bišku blokirao u zadnji tren. Todorova zato nitko nije mogao zaustaviti u 90. minuti. Bivšem igraču Rabotničkog ovo je bio prvi pogodak ove sezone. Na kraju rutinska pobjeda Osječana u utakmici u kojoj su sve oči bile uperene u Petra Bočkaja. Osijek 2 će u sljedećem kolu na noge za Huktalom Varaždinom dok će Kustošija dočekati Zadar. Doći u gradski vrt i na terenu vidjeti iskusne igrače kontra sebe i parirati donekle u obrani u sredini terena i primiti gol u zadnjoj minuti poluvremena. Nismo izdržali da budemo još aktivniji u drugom poluvremenu i nemam šta nego čestitati Osijeku na zaslužene pobjede. Mislim da pobjeda je apsolutno zaslužena, međutim nismo lako došli do nje. Čestitao bi protivniku na vrlo discipliniranoj i čvrstoj igri. Bili su odličan protivnik i meni je drago da smo mi u tim uvjetima uspjeli našom ustrajnošću i solidnom igrom doći do pobjede.